Evo, sve vas srdačno pozdravljam. Pred nama su u Đakovu 20. Strossmayerovi dani, dakle imamo obljetnicu održavanja Strossmayerovih dana, 20. po redu. Grad Đakovo zajedno sa svojim partnerima kroz Povjerenstvo za organizaciju Strossmayerovih dana organizira i ove godine Strossmayerove dane na nekoliko lokacija s bogatim programom. Dakle, govorimo o razdoblju od 8. do 11. listopada kada se održavaju programi od otvorenja izložbe 8. Dakle, govorimo o velikom i važnom znanstvenom stručnom skupu, panel raspravi i koncertu Filharmonije. Također u nedjelju se planira i koncert Vrijeme je žetve milosti Božije, koncert koji će se održati u Centru za kulturu. Sve je to dio bogatog programa 20. Strossmayerovih dana. Ono čemu svjedočimo danas je u Središnjoj nadbiskupijskoj knjižnici gdje se održava otvorenje izložbe u suradnji sa Hrvatskom akademijom znanosti i umjetnosti, dakle Strossmayerovom galerijom starih majstora. Imat ćemo izložbu publikacija i same galerije, ali i ono što je najvažnije, biskupijske tiskare u organizaciji Središnje nadbiskupijske i fakultetske knjižnice, i zajedno u partnerskom radu i suradnji pripremljena je izložba i bit će otvorena. Također znanstveni skup ne malo vrijedan održat će se u ovoj velikoj dvorani u kojoj smo trenutno sa važnim predavačima. Bavit ćemo se upravo biskupijskom tiskarom i budućnosti tiskanih medija, što će biti kasnije u panel raspravi također s uvaženim gostima i sudionicima raspravljeno, a s druge strane i najavljena nekakav perspektiva, budućnost tiskarstva, tiskanih medija, onoga što je danas zajedno sa razvojem mnogih digitalnih i različitih vrsta medija prisutno i možda problematizira društvo u kojem se nalazimo. Mislim da će u konačnici 20. Strossmayerovi dani zaokružiti ono što je započeo Strossmayer, a stvoriti perspektivu i otvoriti perspektivu onoga što nam dolazi, i Strossmayerovi dani će i godinama koje dolaze upravo problematizirati i nastojati razvijati ideje koje je naš veliki čovjek na đakovačke prošlosti kreirao i postavio za ono što dolazi za budućnost. Poštovane dame i gospodo, sve vas srdačno pozdravljam danas na početku 20. Strossmayerovih dana, obljetničarskih, možemo reći nakon 20 godina uspješne organizacije rada i truda. Nastavljamo s onim što smo planirali. Upravo se nalazimo u prostoru gdje je postavljena izložba ili prvi program Strossmayerovih dana. Izložba koja je rezultat suradnje Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, odnosno Strossmayerove galerije starih majstora i Središnje nadbiskupijske i fakultetske knjižnice. Uspješno smo organizirali zajedničku izložbu u kojoj će biti predstavljene publikacije tih dviju institucija, odnosno naše povijesti i grada Đakova, a i Hrvatske i svega onoga što je Strossmayer učinio za razvoj kulture, a u ovom slučaju razvoj tiskanih medija. Međutim, to je tema koju ćemo razvijati dalje na znanstvenom skupu, pa bih molio organizatore ove izložbe. Moram reći da dvije autorice izložbe danas nisu s nama, naravno zbog obveza koje su nakon sinoćnjeg postavljanja uslijedile, ali s nama je isto tako predstavnica, važna predstavnica i danas predavačica Središnje nadbiskupijske knjižnice, koja će nam reći nešto o ovoj izložbi i otvoriti. Evo, hvala puno i Tihonija Zovko, izvolite. Zamoljena sam, dobar dan svima, zamoljena sam u ime kolegice Indire Šamac-Flašter pročitati vam kratko objašnjenje izložbe koja se nalazi s moje desne strane, a ja ću vam nešto onda govoriti o ovome što se nalazi s lijeve strane. Kolegica Indira vas upućuje da od samog početka institucionalnog postojanja Strossmayerova galerija kontinuirano razvija izdavačku djelatnost publiciranjem široke palete izdanja koje nam svjedoče o njezinoj izložbenoj aktivnosti, stručnom i znanstvenom radu njezinih djelatnika te posvećenosti edukaciji. Đakovačkoj se javnosti u okviru tradicionalne manifestacije Strossmayerovi dani predstavljaju odabrana izdanja u kronološkom slijedu od 1885. do 2020. godine. Ona dokumentiraju povijest djelovanja jedne od najstarijih i najznačajnijih javnih galerijskih zbirki i izložbenih prostora u ovom dijelu Europe. Najstarija publikacija objavljena u okviru izdavačkog programa galerije prvi je tiskani katalog zbirke, sastavljen u redakciji Čire Truhelke i Izidora Kršnjavija, prvog galerijnog ravnatelja.
Tek godinu dana ranije akademijin pokrovitelj biskup Josip Juraj Strossmayer predao je javnosti svoju umjetničku zbirku, pa i ova publikacija jedno od svjedočanstva iznimnog kulturnog događaja. Od tog trenutka se u kraćim ili duljim nepravilnim vremenskim razmacima pojavljuju novi katalozi zbirke koji dokumentiraju uvećanje zbirnog fonda galerije novim akvizicijama, bilo da je riječ o donacijama drugih darovatelja i dobrotvora, potaknutih biskupovim donatorskim činom ili o slikama pribavljenim otkupom. Uz njih ovom se prilikom predstavljaju katalozi monografija izložbi važnijih donatora galerije, slikara Bele Čikoša Sesije, Zlatka Šulentića, Ive Šebalja, diplomanta Markiza de Piamenca, violinista Zlatka Balokovića, muzikologa i skladatelja Dragana Plamenca, kolekcionara Anta Topića Mimare, te problemski i tematski katalozi izložbi dijela autora evropskih slikarskih škola. Izložene su i ostale vrste muzejskih publikacija, proizašlih iz stručne i znanstvene djelatnosti institucije, tematske monografije, objavljeni izvori i bibliografija te edukativna izdanja. Autor teksta je Indira Šamec-Flašer, viša knjižničarka, Strossmayerova galerija starih majstora HAZU, knjižnica Zagreb. Na vašoj lijevoj strani, ja ću sad malo slobodno s obzirom da sam djelatnik ove knjižnice, nalazi se popis izdanja biskupijske tiskare u Đakovu koje je za ovu prigodu složila kolegica Ankica Landeka i ona vam počinje od prvog izdanja iz 1881. godine i završava, vidjet ćete kad budete pogledali izložbu, sa izdanjem iz 1948. godine. Dakle, kroz svaku godinu je zastupila sa jednom publikacijom da vidite o čemu i o kojim autorima se radi. Većinom su to autori naši svećenici. I stavila vam je ovdje također i prvo izdanje Glasnika iz 1881. godine, ono vam je u prvoj izložbenoj vitrini, da vidite dakle, jer Glasnik se od 1881. pa sve do 1945. tiskao u biskupijskoj tiskari koja je bila ovdje u Đakovu, a njezino sjedište vam je bila ova zgrada ovdje do vas. Dakle, ideja je bila da vidite dakle, što se sve tiskalo. Ona je izabrala 40 primjeraka različitog sadržaja, a zapravo broj tih publikacija je nešto veći. Mislim da se radi između 137 i 140, ali ovisi o tome koji autor slaže publikaciju, odnosno bibliografiju, pa vam o tome želi reći. Vi slobodno pogledajte, ako trebate nešto zapitajte, odgovorit će vam se, ali mislim da je ideja jako dobro da se vidi, jer prije 2 godine bilo je 2020, znači bilo bi otprilike 200 godina kako je tiskara bila osnovana. Hvala lijepa, izvolite. Na današnjem panelu, odnosno panel raspravi o budućnosti tiskanih medija, govorimo o jednoj aktualnoj i, mora se reći, trenutačno ne baš ugodnoj temi, jer kao što se zna, tisak je već neko vrijeme u krizi. S obzirom da se ja u svojem radu bavim upravo novim medijima i odnosom tradicionalnih, ili kako ih nazivamo starih ili konvencionalnih medija u odnosu na nove medije, mislim da je to jedan od razloga zbog koje su me organizatori pozvali. Ono što bih ja svakako želio reći, tisak nije ni malo u ugodnoj i dobroj situaciji, no ono što daje optimizam su 2 stvari. Prva je da niti jedan novi medij u povijesti još nije uspio u potpunosti izgurati stari medij, pa tako i za tisak postoji šansa. I druga je stvar, tisak se kroz povijest pokazao kao dosta žilav i ja vjerujem da će se barem dok još neke generacije postoje na planeti Zemlji koje čitaju tisak, on u nekom obliku održati. Naravno, mora se prilagođavati, mora postojati, mora prihvaćati neke novomedijska sredstva i novomedijske proizvode i tomu onda daje veću šansu. I u Ministarstvu kulture i medija i svim svojim radom cilj nam je zaštititi i jezik i hrvatsku kulturu, hrvatski identitet i upravo je to ono što se i ovdje problematizira, odnosno o čemu se razgovara u okviru 20. Strossmayerovih dana, dakle o tiskari, o tiskanim medijima, o budućnosti tiskanih medija, o tome koliko su nam oni važni ne samo za obrazovanje i širenje informacija, nego i baš za očuvanje jezika i identiteta.
Teresa Scenarija, dobra večer, dragi Đakovčanke, Đakovčani i svi dragi gosti koji ste došli večeras u naš grad na 7. koncert duhovne glazbe Vrijeme žetve milosti Božje. Gospode, ja tako trebam, tebe svakog trena, zaštiti me, opravdaj me, o kako te trebam. Gospode, ja tako trebam, tebe svakog trena, zaštiti me, opravdaj me, o kako te trebam. Slavonija je danas doživjela jedno predivno čudo. Dragi Bog je bio prisutan u svima nama u ovoj radosnoj pjesmi, u ovoj prelijepoj molitvi. Uživali smo, srca su bila otvorena, dojmovi su nam prekrasni, ispunjeni i ovo nam je jedna velika snaga za sutra. I kao što su naše drage gošće, sestre Palić, rekli, danas je bio blagoslov, veliki blagoslov dragog Boga među nama. Pa evo neka nas taj blagoslov vodi i evo presretni zbog ovog cijelog događaja. Uzmi me u svoje naručje, kao ora, ja s tobom letjet ću visoko, samo ti vodi me, svakim danom mijenjaj me, snagom ljubavi tvoje. Daj da progledam i lice tvoje, ugledam, da znam da ljubiš me i da si u meni. Ti obnovi me po svojoj volji, vodi me da živim svaki dan, snagom ljubavi tvoje. Bilo je prekrasno, stvarno oduševljene smo. Iako je bilo u zatvorenom prostoru, znači ja sam imala osjećaj da ima 10.000 ljudi ispred mene, tak su lijepo pjevali, tak su slavili Boga, baš je bilo prekrasno. Kad sam dolazila u Đakovo, nisam znala šta će me dočekati ovdje, tako da stvarno sam se oduševila, sve 4 smo oduševljene. Mesija, na oblaku će doć, kada sunce sjaj, na zadnje trube znak, on dolazi, podignimo glas, iz pjesmo slavljenja, dolazi naš spas. Jer Krist je pravi Bog, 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 jer Krist je pravi Bog. Mesija, Mesija, na oblaku će doć, kao sunce sjaj, na zadnje trube znak, on dolazi, podignimo glas, uz pjesmu slavljenja, dolazi naš spas. Mesija, na oblaku će doć, kao sunce sjaj, na zadnje trube znak, on dolazi, podignimo glas, uz pjesmu slavljenja, dolazi naš spas. Moram reći da je Đakovo još jednom pokazalo da duhovna glazba ovdje ima svoje mjesto i to je jako visoko na ljestvici. Zaista smo iz sveg srca slavili Gospodina, imali smo odlične goste, ovoga puta Zvonimir Kalić i Ben Noel i sestre Palić, koje su zaista oduševile Đakovčane i također Zvonimir.
Zadnji put sam u ovoj bazilici Svetog Petra u Đakovu bio prije puno godina kao čelist simfonijskog orkestra Hrvatske radiotelevizije i sjećam se ove nevjerojatne i velebne građevine i prekrasne akustike. Naime, nama glazbenicima je naravno akustika jedan od glavnih aspekata našeg posla, a ova je posebna što treba jedno vrijeme da se čovjek navikne, ali zapravo predivno kako se nakon nekog vremena čovjek privikne na taj veliki hal ove velebne katedrale i postane stvarno toplo. Meni je posebno zadovoljstvo da evo na ovom jubilarnom izdanju Strossmayerovih dana, 20. mogu nastupiti uz fantastičnu Zagrebačku filharmoniju i mog dragog kolegu Martina Draušnika. U jednom vrlo raznolikom programu smo izveli za početak jednu svečanu, mislim prigodno za ovako jednu okruglu jubilarnu obljetnicu, simfoniju Wolfganga Amadeusa Mozarta, Hafner simfoniju, takozvanu. Nakon toga je slijedila jedna prekrasna, ja mislim idealna, gotovo idealna kompozicija za ovaj prostor, to je Idila Blagoja Berse, a potom 2 stavka iz Brahmsovog violinskog koncerta, kojem je kao solist nastupio koncertni majstor Zagrebačke filharmonije Martin Draušnik. I za kraj, meni 3 posebno draga plesa, koje mislim da evo pašu baš i uz ovaj ambijent i u Slavoniji, ovako mađarski, prvo je bio, oprostite, Dvořákov slavenski, a nakon toga 2 mađarska plesa koja se evo zaokružila ovu prekrasnu večer u Đakovu. 20. put po redu došao je orkestar Zagrebačke filharmonije u Đakovo. Veoma smo sretni i ponosni što smo od prvog dana na Strossmayerovim danima i u tih 20 godina trudili smo se dovesti najpoznatija imena iz svijeta glazbe i iz inozemstva i naših. Prošle godine je dirigirao koncertom naš novi šef dirigent David Runc, a ove godine je to bio Pavle Zajcev, vjerujem naš dugogodišnji budući dirigent. Trudili smo se svih tih godina naš program prilagoditi ovom specifičnom prostoru u najljepšoj katedrali, u široj okolici, što nije ni baš jako jednostavno zbog toga jer akustika u katedrali diktira nam da izbor programa bude, da ne budu preveliki orkestralni ansambli, da ne bude previše instrumenata, da se ne stvori pretjerana buka, nego da ono što izvedemo na zadovoljstvo i sreću slušatelja. Nadam se da smo to više ili manje, u većoj ili manjoj mjeri svih ovih godina uspjevali. Također se nadam da se nam je i večeras to pošlo za rukom. Želimo puno uspjeha daljnjim Strossmayerovim danima i nadamo se da ćemo i dalje biti vaši gosti. U velikom stilu spektakularnim koncertom Zagrebačke filharmonije završili smo 20. Strossmayerove dane. Dakle, 20 godina kontinuiranog rada na velikoj i važnoj kulturnoj manifestaciji obilježile su i ove godine programi visoke razine i kvalitete i gostiju. Tako da nadamo se da i 20 godina koji su pred nama Zagrebačku filharmoniju možemo očekivati u ovom prekrasnom ambijentu Đakovačke katedrale i nastaviti dugogodišnju tradiciju.